Lijep pozdrav svima i dobrodošli na naš kanal i dobrodošli u današnji video, ovom prilikom prvi video na našem kanalu što se tiče ove tematike. Dakle, krenut ćemo sa osnovom. Objasnit ćemo šta je Lichtburn i kako možete nešto napraviti u ovom programu kojeg naravno povežete sa laserom i naravno kasnije uradite to što ste projektovali, odnosno što ste napravili u programu, to praktično uradite na laseru, odnosno zadate to laseru da radi. Prije nego što krenemo, bi vas zamolila da se besplatno pretplatite na naš kanal. To možete učiniti sa naravno pritiskom na tipkicu pretplati se. Vas ne košta puno, a nama puno znači. Hvala vam. Najprije, naravno na Google ukucamo Lichtburn. Imate ovdje prvi link, odnosno objavu na prvom mjestu. To znači otvorimo, to je zvanična, odnosno stranica od Lichtburna i ovdje skinut ćete probnu verziju koja traje mjesec dana, znači 30 dana traje. Nakon toga možete produžiti još 15 dana probno, pa još 15 i tako dalje, a naravno možete i kupiti licencu. Uvijek vam ponude da kupite licencu. Iskreno ne sjećam se tačno koliko je para ta licenca, ali naravno kada ponude piše odmah i cijena koliko i šta. Kada skinete taj program, idete tamo, naravno doći će vam da je skinut program, zatim ga opet instalirate detaljno na vaš računar i zatim ga možete otvoriti ovdje. Evo, sad imamo pred sobom prozor, odnosno imamo program, početnu stranicu programa Lichtburn u kojem trenutno ništa nije niti napravljeno, niti laser nije povezan. Naravno, objasnit ćemo to u nekom od sljedećih videa kako i laser povezati sa ovim programom. Da vidimo ovdje na lijevoj strani imate sve neke alate koji će vam trebati za raditi neke projekte, odnosno šta budete već htjeli kreirati. Također ovdje horizontalno na vrhu imate puno nekih alata koji će vam pomoći da uspijete to što želite napraviti. Ovdje imamo datoteku, uredi, prije svega imate ovdje jezik. Imate da odaberete razne jezike, nema hrvatskog niti bosanskog, srpskog, ali imaju njemački, među ovim poznatijima imate naravno engleski jezik, pa ko može se sporazumiti kome su ti jezici poznati, naravno može staviti neki od tih. Ima naravno i slovenski jezik, meni je taj jezik poznat, tako da je moj program na slovenskom jeziku, bolje se iskreno snalazim nego da je na engleskom. Zatim krenuli smo ovdje u redi, tu će također biti da izaberete, pretvorite, da zalijepite, izaberete sve, izrežete, kopirate i tako dalje i tako dalje. Ovdje imate postavke. Ako ste početnik baš u ovom programu, znači bolje vam je da ovaj kako bi rekli, ovaj dio ovdje, ovu mogućnost, opciju da uključite, jer imate te jednostavnije neke stvari da vam radi se, odnosno su vam uključene te jednostavnije postavke, jer ovdje piše da je to način za početnike. Ovdje većinom što je označeno i neoznačeno bolje da se tako ostavi za početak naravno. Zatim ako imate CO2 laser ovdje imate ove parametre da odaberete, a za diodne lasere ovdje. Znači u svakom slučaju za diodne lasere bolje je ova postavka. Sistem kamere, ok, to je sve u redu. Da vidimo dalje, imamo ovdje za još postavke lasera. Ok, to trenutno ne trebam jer kao što sam rekla nije nam još laser povezan. Sad ovdje imate kao alate, imate da izaberete, da pišete to. Ovo su vam u stvari ovi alati koji se nalaze na lijevoj strani. Zatim rasporedi, možete združiti, razdružiti,
sve su to tako, trenutno ništa nije moguće jer nemamo ništa urađeno u ovom programu. Zatim imate ovdje alate za laser, interval test je dobro uraditi, materijal test i tako dalje. Zatim ovdje imamo prozor, ovdje možete kliknuti da pogledate nešto što ste napravili, povećati, približiti, udaljiti, ok. Ovdje također imate da ovo što je kvačica pored znači šta vi vidite trenutno na početnoj toj strani od programa. Ako želite još nešto da vidite, a ovdje nije označeno, samo kliknete i ono vam se naravno pokaže. Evo ovdje ja sam kliknula na konzolu, sad će mi biti ovdje konzola. Naravno ako to ne želite, samo pritisnete X. To je bilo to. Imamo, kao što sam već rekla, objasnila na početku, za jezik i ovdje je naravno o pomoć. Ako stvarno nešto vam nije jasno, ovdje kliknete i probate da to odstranite, tu pomoć, odnosno da vam objasni se šta je problem. Sada ćemo reći par riječi o formatu kojeg koristimo u ovom programu. Dakle, Lickbourn prvenstveno koristi format datoteke IBRN, koji je također izvorni format za Lickbourn projekte. Ovaj format datoteke pohranjuje dizajn, izgled i parametre za posao laserskog graviranja ili rezanja. Uz ovaj IBRN format, Lickbourn također može uvoziti i izvoziti razne druge formate datoteka, uključujući SVG, AI, DXF, BMP, JPG, PNG i PDF. Dakle, ovi formati omogućuju korisnicima unos dizajna stvorenih u drugom softveru ili izvoz njihovih Lickbourn dizajna za korištenje s drugim aplikacijama. Ako želimo, na primjer, evo ovdje nešto možemo malo napraviti, bilo šta, evo, i sad to želimo probati spremiti. Datoteka, ovdje možete ići spremi, naravno, i ovdje možemo odaberemo dvije opcije trenutno kod mene, da li spremimo kao IBRN ili IBRN2. Ako isto ovo što sam napravila, umjesto da želim spremiti, idem da izvezem to. Sada ću imati ovdje, vidjet ćete nešto više opcija, kao što sam već nabrojala ove formate AI, DXF i SVG format. Ovaj SVG format korisnici, odnosno početnici najviše koriste jer najlakše mislim da je s njima i upravljati i najlakše i se napravi i tako dalje. Vidjet ćete u narednim videima šta to tačno znači, kakve su to datoteke i tako dalje. Hvala vam za gledanje ovog kratkog uvodnog i informativnog videa. Hvala vam za vašu podršku koju možete pokazati, odnosno iskazati u obliku pretplate na kanal, besplatne pretplate na kanal, zatim u vidu lajka na ovaj video. Također, ako vas nešto zanima, možete komentarisati i podijeliti ovaj također kanal i ovaj video sa vašim prijateljima. A mi se čujemo u nekom narednom informativnom videu na ovu foru, na ovu temu, da tako rečem, gdje ćemo objašnjavati i gdje ćete na ovom kanalu ćete moći naći razne načine rada u Lickbournu, na laseru i tako dalje. Vidjet ćete, ostanite s nama i pratite nas redovno da vidite šta vas sve očekuje.